Veliki problem današnji omladni u kojim se malo priča je muzika. Ilah je sa muzičkim instrumentima. Da li je dozvoljeno djevojkama, ženama učiti u horovima? <clears throat> nije tačno da je to veliki problem, a isto tako nije tačno da se malo priča. E, ima puno većih problema od muzike, a isto tako o tome se priča generalno slušanje muzike jeste problem savremenog doba, ali se o tome govori. Ali isto tako ta naša omladima ima mnogo, mnogo veći problema, ostavljena namaza je mnogo veći problem, psovanje boga je veći problem, konzumiranje droge je veći problem, konzumiranje alkohola je veći problem, i tako dalje. Pa svemu grijesima treba dati njihovu, hajde da kažemo, njihovo mjesto treba govoriti o zabrani muzike četiri pravne škole su smatrale da svaki vid muzike je nastao putem muzičkih instrumenata da je zabranjeno slušati tako da uh, oko toga ako bog da uh, nema nikakve nejasnoće uh, i lag je sa muzičkim instrumentima Ilahije koji se uči bez muzike je dozvoljno slušati, ako u njihovom tekstu nema ništa neispravno, ilahije koji se uči uz muziku nema nikakve razlike, da li je to ilahije, da li je to neka druga pjesma, ako se pjeva uz muziku je zabranjeno slušati. Da li je dozvoljno devojkama ženama učiti u horu, ako taj hor uči i pjeva dalinke ili ilahije bez muzike u prisustu samo žena, onda je to dozvoljeno. Žene se okupile, ima škola Kur'ana, ima neko okupljanje i samo žene slušaju, imaju svoj hor, ove im pjevaju ilahije, ma to je ekstra. Ali da žena dođi da snima ilahije pa i stavi na YouTube ili direktan prenos ili u Zetri ili u Skenderiji ili ovdje ili ondje i slušaju i muškarci žene, to nije, to nije dozvoljeno.